ministre MUP-a, ja sam zadnji put po vam postavio zastupničko pitanje oko imenovanja određenih policijskih službenika na određene pozicije koji nemaju adekvatan čin za te pozicije. Prije svega za načelnika sektora krim policije u Ministarstvu unutarnjih poslova. Gledajte, vi ste to napravili u ovom vašem odgovoru, vi ste to napravili, znači vaš odgovor, ja mogu neka dva dijela, znači, podijeliti i gdje se tamo pozivilo, znači, o uredbi o činovima, dodjelu činova ili, ne znam, uredba vlade, članak 14 o stavcima 1 i 3, znači, stavak 1 kaže kada su potrebe službe zahtjeva policijski komesar u situacijama nedostatka policijskih službenika s odgovarajućim činom na rukovodeće ostala radna mjesta, policijskih službenika može izuzetno ovlasti drugog policijskog službenika da privremeno obavlja poslove tog radnog mjesta o čemu se obavezno donosi pismeno rješenje. To je stavak 1 i stavak 3. Ministar daje suglasnost da li su u konkretnom slučaju ispunjeni uvjeti potrebni za primjenu stavka 1 ovog članka. Znači ovaj stavak 3, ministre, svu odgovornost je prebacio na vas u ovakvim nekim slučajima. Ja osobno nemam ništa protiv da je neko imenovan na poziciju ako nema i adekvatan čin, ako će imati za sebe rezultate rada. A ti rezultate rada, ja se nadam da ćemo ih mi vidjeti u nekom narednom periodu. I vi ste došli u jedno ministarstvo vrlo složeno, gdje vladaju različiti ljudi s različitim naobrazbama, različitim interesima, i trebat će vam sigurno vremena da uspostavite, znači, sve te nekakve relacije koje smatrate vi, da bi sve, znači, poboljšala, znači, sigurnosna situacija u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Nekad smo imali tematsku sjednicu na tu temu, možda ćemo imati inicirati, evo, i danas je bilo u raspravama da se tako nešto napravi. Znači, poboljšanje sigurno situacije kako građana, tako i imovine, znači oprema i policije, znači i svih policijskih službenika. U ovome vašem, evo sad ću reći, u policijska uprava Široki Brijeg je tu jedino načelnik ima uvjete za poziciju koju obnaša dok šef krim službe i zapovjednik policije, pomoćnik zapovjednika nemaju uvjete za poziciju koju obnaša, znači, vi komesar ste dali privremena rješenja u kojima piše. U nedostatku policijskih službenika sa odgovarajućim činom na tu poziciju se imenuje taj i taj. A to, ministre, baš, to ministre baš i ne stoji. Ovaj odgovor ste vi potpisali, vi ga niste pisali. Ovakav sličan odgovor sam ja dobio prije nekih godinu i pol dana, dvije, kad su bili izbori na Kočarinu, kada je ukradena ona izborna kuplja tamo, u mjestu zajednici koji to bili. Pa je tu naš šef civilne zaštite bio najzaslužen da ta kuplja nestane. I tako dalje, neka slična odgovor sam dobio tada iz policije. Znači, u policijskoj upravi MUP-u u ustrojbenim jedinicama imate ministre, dovoljan broj viših inspektora koji bi mogli zauzeti navedene pozicije, ali se ne raspisuje se interni natječaj. Pa bih vas molio, danas je kolega ovdje zauzeo govornicu, je li o natječajima ovako, onako, ne moraju biti, ja razumijem da neko mora biti negdje i podoban, ali radi vas, bolje je u 5 nekih mjesta, da ima recimo 4 sposobna, a neki nemaju određeni čin, a jedan nek ima podoban, pa će ova 4 njega. A ako je to obrnuto, onda je problem na jedan sposob, onda isto da su svih nesposobni. A rezultate, vi ste ovdje na vetrometru. Ja vas pitam, ja s vama razgovaram. Ovo prenose me, slušaju zastupnici i tako dalje. Ja ne znam ko su tamo ti. Tako pa, molim vas, znači, ove neke interne natječaje, točno je da ste u Grudama imenovali gospodina Bogutka na mjesto gospodina Sovle koji je ušao u mirovinu prije nekih mjesec i pol dana, koji nema adekvatan čin za ovo vrijeme, i na neki način ja se slažem
ja se slažem da je kolega ovdje, da na čelu policijske uprave, policijskih postaja budu ljudi iz mjesta. Ljudi iz mjesta. A inspektor ostalo ne mora biti iz mjesta. Pa ako u Grudama nema, osim šefa krima, neko iz mjesta, slažem da to bude i gospodin Bogut, samo ne znam je ova privremena rješenja koliko to vrijedi. Ministre, ako taj sa privremenim rješenjem ima određene rezultate u nekom izvjesnom vremenu, to treba valorizirati, a produžiti, ako nema rezultata, onda treba nešto mijenjati. Evo, to je onako, kažem, ni nekva moja opaska na vaš odgovor, a i vama na neki način, kao dugogodišnji zastupnik u Skupštini Županije, koji sam se područje novog modela, da ste rekli šta bi ja radio prošli put, da nema policije, MUP-a, tako već dugo ja to od ovih ministara malo to protresam. Evo sad ću se morati malo zastupiti, pa ja sam vidite danas ovo odgovorio su ga, pa ću ovaj sad malo u narednom vremenu, ali sam ostao dužan pitanje. Vi ste, ja sam rekao, ova vlada, svi mladi, svi pričate jedan ili više jezika, znači svi ste spremni da radite, ali ako imamo nekakve stereotipe, onda je to teško promijeniti, mi se ne daje mijenjati i tako to. To je ovako bilo, onda vas, ali pred vama je 4 godine mandat. Ja se nadam da ćete imati potporu predsjednika vlade, a i nas zastupnika, da napravite revoluciju u ministarstvu unutarnjih poslova. Ja znam da u ministarstvu unutarnjih poslova možda se vodi pomalo vama i smetlja da imate policijskih službenika koji su završili vrlo diskutabilne fakultete. Na razne način. Znam da postoji tamo jedan policijski službenik koji je nekada davno završio, diplomirao na agronomskom fakultetu sa temom uzgoj i selekcija svinja na obiteljskoj farmi Ivana Mišetića. Ali evo, kako govorimo o sigurnosti, taj policijski službenik, nadam se da će u nekoj skorijoj vrijednosti, ne treba čovjeka obacivati, treba čovjeku pomoći, neko je da svoje mirovine, ali mislim da i mlađi kadrovi da ne bi trebali diplomirati na raznim školama, a vi ste imali možda 10 godina i ne više, možda 11, 12, kad se pojavila ovdje u restoranu, sad na salonu, potom kad se pojavila, znači škola gore iz Vojvodine, Fabus, gdje imamo tajnu Fabusovce koji vjerovatno još ima, pa onda razne škole, Kiseljak, Travnik, ne znam, nije Istočno Sarajevo i tako dalje. To su ljudi, jel? E, u tom kontekstu, ja sam prošli put najavio pitanje, a poslat ću vam i mailom ću vam, znači neću vam ovaj uvod s ovim uzgojem svinja, to nećete sad, tako dalje. E, da ćete mi odgovoriti, ministre, dostaviti podatke, znači policijskih službenika, odgovornih policijskih službenika, znači kad su rođeni, koju srednju školu su završili, kad su počeli raditi u ministarstvu, s kojom stručnom spremom, gdje i kada su upisali fakultet, višu školu, visoku fakultet, univerzitet i kad su to završili. Na kojem fakultetu, naravno, znači kojem mjestu, jer i koji čin za trenutno ime. To ćete dobiti kao što ste dobili prošli put, ali evo, to su glavne sastavnice mog zastupničkog pitanja za narednu sjednicu ili od jedne od narednih sjednica Skupštine Županije Zapadna Predsjednja. I kažem još jednom, evo, ovo su neke i savjeti, da i hvala vam na maksimalnom trudu i mjesec dana da se riješi slučaj pojedinca i da takvi slučaje više ne bude. Hvala vam. Zahvaljujem zastupniče. Ja zahvaljujem kolegi Jurišiću na svemu što je rekao. Sa velikim dijelom ovoga što je rekao se slažem i treba se znati i treba biti transparentan u svemu što se radi u MUP-u i otvoren u onolikoj mjeri koliko zakon to dozvoljava. Ja bih samo rekao što se tiče ovih činova i postavljanja određenih policijskih službenika na određene pozicije. Mi smo tu jako, ruke su nam vezane činovima tih ljudi, a isto tako uvjetima za određene pozicije. Mi
U MUP-u trenutno imamo 10 pozicija koje zahtijevaju čin glavnog inspektora, a imate samo 6 glavnih inspektora MUP-u. Dakle, morate 4 osobe koje nisu glavni inspektori, onda staviti ili imenovati na poziciju koja je zahtjeva čin glavnog inspektora. I nama su tu ruke vezane iz razloga što je u nekom proteklom razdoblju očito iz nekih razloga dio uprave policije, onaj koji je to vodio, nije se trudio da dovoljan broj naših policijskih službenika stekne uvjete i napreduje određenom činu i samim time nas je sad zakinuo da mi ne možemo imati ljude s određenim činom na određenoj poziciji i samim time moramo djelovati ovako kako djelujemo. Evo, to sam samo htio objasniti, da bude jasno vama ostalim zastupnicima. Vidim, gospodin je Jurišić dobro upoznat, bio je predsjednik Vlade, pa je možda malo više od vas ostalih imate. Evo, hvala. Zahvaljujem, ministre.